Zagrebački Hard Place 24. studenog ugostio je mnoge umjetnike sa glazbene scene. Riječ je o nagradi koju već 12 godina dodjeljuje glazbena trgovina Mega Muzika iz Zagreba u suradnji s poznatom svjetskom tvrtkom Fender. Ove godine u kategoriji popularne duhovne glazbe nagrada je pripala emisiji Sacro Ritam Hrvatskog katoličkog radija povodom 18 godina emitiranja. Ovaj puta je 13. rođendan Mega Muzika nagrade, ali Sacro Ritam je punoljetna, ima 18 godina. Sacro Ritam je kroz svoje djelovanje na glazbu, poglavito kroz djelovanje Slavka Nedića koji to vodi i koji je osmislio cijeli taj program, djeluje na kulturu ljudi, glazbenu kulturu. A mislim da je to nešto što nama doista jako nedostaje u Hrvatskoj. I hvala Bogu da ima tako nešto i da se neko za to bori. I sretan sam da smo mi ti koji smo to prvi prepoznali. Pokretač emisije i njezin urednik je Slavko Nedić, koji je na duhovnoj sceni prisutan više od 40 godina. Prvih par godina uz njega emisiju su realizirali ton majstor Mario Kurtović i voditelj Tomislav Meštrović, kojeg nakon 2 godine vođenja mijenja Tanja Popec. Od 2004. godine urednik Slavko Nedić preuzima i voditeljsko mjesto. Ovo priznanje ne smatram da je priznanje samo meni kao uredniku i autoru emisije. Priznanje je prvenstveno Hrvatskom katoličkom radiju koji jako puno pozornosti, ne samo putem emisije Sacro Ritam, daje hrvatskoj duhovnoj glazbi. Je činjenica da su mnogi izvođači duhovne glazbe baš u emisiji Sacro Ritam dobili prvi put priliku da predstave svoj rad. Činjenica je da ovih 18 godina nismo radili zbog nagrade, premda nagrade su u stvari i priznanje struke, su jedan dobar vjetar u leđa da se ovoga nastavi dalje, tako da ono, sretan sam i zahvalan ovoga najprije Adonisu i Mega Muzici, a i ovoga Fender, odnosno svima koji su bili u toj komisiji koja je dodjeljivala, odnosno odlučivala ko će biti. Oni su shvatili da je ove godine bilo 18 godina te emisije, imali smo lijepi Tulum i Laudato TV ga je ovoga popratio, kao i mnogi drugi mediji, i to je ostalo registrirano i evo, tako onda došli smo i mi na red. Emisija Sacro Ritam svoj radijski put je započela 1998. godine. Emisija se bavi hrvatskom glazbenom duhovnom scenom, koja je uistinu jedno vrlo živa scena, iako se o njoj u našem medijskom prostoru vrlo malo zna. Naši počeci su zapravo krenuli u emisiji Sacro Ritam. Naš prvi nastup je bio na 500. obljetnici emisije Sacro Ritam, tako da smo evo zapravo ponosni što emisija već traje 18 godina i zahvalni smo što možemo proslaviti tu obljetnicu danas u Hard Place-u. To je emisija koja promovira mnoge mlade glazbenike u njihovom radu i gura ih naprijed, i eto, jako nam je drago da je jedna takva organizacija kao što je Mega Muzika prepoznala rad te emisije i nagradila ju. Ekipi emisije Sacro Ritam želimo i dalje puno uspjeha i Božijeg blagoslova u daljnjem radu, da ih Gospodin i dalje nagrađuje obilatim plodovima svoga vrta.